Cijenjeni gledatelji, srdačan pozdrav i dobro došli u posebnu emisiju Diadora televizije posvećenu parlamentarnim izborima 2020. Danas predstavljamo kandidate sa liste za 9. izbornu jedinicu. Naša gošća danas je dobro poznato lice Karolina Vidović Krišto, treća na listi u 9. izbornoj jedinici na listi Domovinskog pokreta. Lijep pozdrav i dobrodošli u posebnu emisiju. Dobar dan i vama i dobar dan svim našim gledateljima. Evo, nakon ovog uvoda predlažem da na samom početku pogledamo i kratko predstavljanje naše gošće od strane onih čiju podršku uživa. Na početku valja razjasniti što točno ja osobno podržavam. Dakle, podržavam kandidaturu gospođe Karoline Vidović Krišto kao nezavisne kandidatkinje. Nadam se i vjerujem sutra kad uđe u parlament hrvatski da će ostati predana svom radu i borbi za prava djece i mladih, ali isto tako kategorije koja je izuzetno važna, znači hrvatski branitelji, i mislim i očekujem kao nezavisna kandidatkinja, jer osobno nju podržavamo i ja osobno je podržavam kao hrvatski branitelj, kao zapovjednik obrane Vukovara i zapovjednik Vukovarske gardijske bojne, da će braniti boje Vukovara i sve ono što vjerujem i što sam na neki način kad smo se upoznavali i jedan određen dio vremena se znamo i vidim da je gorljiva u obrani tih prava. Karolina potječe iz krajeva odakle i moje pleme, moji su iz Drame, njezini od Livna, i nama su jako dobro poznati ti naši karakteri, tih kamenih i teških od života koji su naši roditelji tamo prolazili, i to su tvrdi karakteri, pošteni, proživljeni sa vjerom, vjerskim duhom i poštovanjem, i u samom tom nekakvom pogledu vjera prema obitelji, domovini i svemu, upoznavajući nju i njezin životni put i rad, mi smo odlučili da nju kao pojedinca, nezavisnog kandidata, u svakom slučaju sam odlučio da je dam podršku, jer sve što je takvo domoljubno jednom vjerskom duhu, mi smo za to da podržimo, jer smatramo da on sa svojim radom do sada je pokazala da nikad neće skrenuti sa puta prema ljubavi, prema domovini i obitelji, i iz tog razloga dajemo je podršku beskrajnu u njezinom nastojanju da dođe do Hrvatskog sabora i da se bori za prava hrvatskog čovjeka, hrvatske obitelji i nas branitelja. Jednostavno, kandidat sa kojim kompromisa nema, kandidat koji se dokazao do sad svojim djelima, a ne riječima što smo imali prilike do sada gledati, i osoba koja nema cijenu. Dakle, osoba koja zajedno sa mnom je proučavala bitku za Vukovar, koja nije odustajala od ideje obrane digniteta Domovinskog rata, hrvatskih dragovoljaca, borbe za nerođene, borbe za mlade i nadasve lustracije, koja je rak rana ovog društva, a treba je očistiti. Dakle, nepotkupljiva. Nepotkupljiva, a ne da to govore riječi, nego to govore sva dosadašnja djela. Pa čak i po cijenu otkaza, znamo kako je prolazila na HRT-u, jednostavno od pravdoljubivosti i istine nikada nije odustala, ma koliko god je ta cijena bila teška. Gospođo Karolina, tu ste u Zadru. Kako se osjećate zapravo u Zadru? Ja se jako dobro osjećam u svakom kutu Lijepe naše.
kada izmijenimo izborni zakon, ljudi će konačno shvatiti da su parlamentarni izbori nacionalni izbori i Hrvatska će biti jedna izborna jedinica i birat ćemo najbolje u cijeloj Hrvatskoj. Ulazim u politiku zato što smatram da u politici nedostaje morala. Moramo dovesti moral u politiku. Nedostaju moralne vertikale. Ja sam ponosna na to tko je mene kandidirao u politiku i smatram da su to moralne vertikale. Kada imate pored sebe pukovnika Ivicu Arbanasa Lipog, pukovnika Ivana Anđelića Doktora, kada su vam oni inspiracija i kada su vam oni stalno stup morala koji ćete vi gledati, vi znate da nećete iznevjeriti ideje. Sabor izgubio dosta dignitet, što kažu, jel? Kako vi to gledate? Svaka pora hrvatske politike je izgubila dignitet kada imate situacije da moralni, čestiti, obrazovani mladi ljudi su prisiljeni odlaziti dok lokalni moćnici, poput onih koje sam prozivala baš ovdje u ovoj 9. izbornoj jedinici, plasiraju na svim razinama svoje ljude, pa čak i svoju djecu. To je sramota. Sve polazi od onoga, ako nema morala, nema ni onoga što se kasnije zove čestita politika za običnog čovjeka koji živi od svog rada. Meni su prioritet one teme koje stalno naglašavam, to je ne dirajte mi hrvatske dragovoljce, ne dirajte djecu, a sve ću napraviti da naši mladi imaju uvjete da se mogu zaposliti u svojoj zemlji i da ovu zemlju konačno izgradimo. Samo kratko na kraju, što mislite, kakvi su oni izgledi? Kako Bog da. Ja vjerujem u to da je Božja zadnja i kako on odredi, to će biti pobjeda. Evo, cijenjeni gledatelji, Karolina Vidović-Krišto, kandidatkinja treća na listi Domovinskog pokreta u 9. izbornoj jedinici je s nama u studiju. Gospođo Vidović-Krišto, evo, pogledali smo prilog. Zapravo, evo, na početku jedno pitanje koje se nameće samo od sebe, je li ovo zapravo vaš prvi politički angažman i kako to da ste ujedinili snage sa opcijom Miroslava Škore i kako to, evo, da ste stigli do 9. izborne jedinice? Gledali smo uvodnu reportažu i mislim da je odgovoreno u uvodnoj reportaži kako sam došla i na listu Miroslava Škore i tko me kandidirao. Dakle, ja bih rekla da je najveći sin Zadra, a možda čak i najveći sin Hrvatske je pukovnik Ivica Arbanas Lipi. On je iz Zadra, on je taj koji je bio pozvan da bude nositelj liste u 9. izbornoj jedinici, bio je pozvan pukovnik Ivan Anđelić Doktor, bio je pozvan Josip Deur, oni su rekli da neće u politiku, ali da žele da ja idem. I da će oni mene kandidirati, da će me podupirati, da će učiniti sve kako bih došla u Sabor, jer su, kao što su istaknuli sada u reportaži, pratili ne samo moj rad i moje djelovanje kroz ovaj vidljivi HRT-ovski posao, nego naravno i ono što sam radila od kad je počeo rat u Hrvatskoj, a to je javno djelovanje od tadašnjih ranih 90-ih pa do danas. Evo, praktički ovo je zapravo i vaš prvi politički angažman, ako se može to tako nazvati. Ovo je moja politička utrka prva. Znači, prvi put da se natječem za Sabor. Što se tiče mog djelovanja, pa malo toga je izvan politike. Ja sam političko biće od glave do pete i od svoje 15. godine sam aktivna. Nisam skroz odgovorila na pitanje 9. izborne jedinice, ali sam isto tako to rekla u uvodnoj reportaži. Kada promijenimo izborni zakon, svi će konačno shvatiti da su saborski izbori nacionalni izbori i da smo pozvani birati najbolje zastupnike u cijeloj Hrvatskoj, da vodimo adekvatnu nacionalnu politiku kako bi sva mjesta Hrvatska, svi gradovi, sva sela mogla funkcionirati dobro. Evo, recite nam, kakve su zapravo onda vaše glavne smjernice, na čemu temeljite vaš predizborni program? Opet ću morati reći da mi je nezahvalno govoriti nakon uvodne reportaže jer je tu gotovo sve rečeno. Dodala bih možda onaj dio koji se nije toliko dobro istaknuo jer je prekratko vrijeme možda bilo. Ne znam koliko su naši gledatelji i birači upoznati s mojim životopisom. Ja sam naime, nakon što sam rođena u Vukovaru, kao malo dijete otišla u Njemačku i tamo sam odrasla. Ja sam tamo završila školovanje, počela sam studirati i pravo i onda sam došla u Hrvatsku iz istog razloga zašto sada idem u aktivnu politiku. Dakle, htjela sam sudjelovati u izgradnji Hrvatske i učiniti je boljim mjestom za život. Moj muž i ja imamo četvero djece, volimo reći naše peto dijete je na nebu. Od naše četvero djece troje mladih. Dakle, naš sin je punoljetan, naše dvije djevojke koje idu sada obje u gimnaziju su isto u kategoriji mladih ljudi i
Ja kad gledam kako naši mladi žive i što ih muči i koliko malo ljudi zastupa njihove interese, osjećam veliki poriv da se uključim u aktivnu politiku kako bih mogla napraviti sve kako bi oni lakše došli do onoga što im je najpotrebnije, a to je da se mogu zaposliti, da mogu živjeti od svog rada, da mogu napredovati u svom radu, da mogu osnovati obitelj, da imaju sve one adekvatne uvjete koje im država treba pružiti da bi oni ostali u Hrvatskoj. Dakle, ja sam tada došla u Hrvatsku kad sam bila gotovo njihovih godina, znači negdje oko 20 godina, 21 sam bila stara kad sam došla u Hrvatsku i tada sam sve učinila da Hrvatska bude bolje. E sad ja želim njima pomoć da oni isto tako mogu svoj doprinos dati, osnovati obitelji, da mogu živjeti ovdje, da više ne odlaze izvan Hrvatske. Ako idu, da odu se usavršavati i opet se vratiti i opet doprinijeti. Ali isto tako uz tu politiku ostanka jako je važna politika ne samo povratka Hrvata izvan Hrvatske, nego i integracije. Moram napomenuti i hrvatske zemlje koje su susjedne Hrvatskoj, to su Bosna i Hercegovina. Ta politika integracije mora biti puno snažnija. Hrvatska politika mora učiniti sve kako bi brinula o svom narodu u Bosni i Hercegovini, jer kao što sam rekla, uz to što su to i hrvatske zemlje, tu su i dva druga ravnopravna naroda, sva tri naroda moraju biti ravnopravna kako bi ta država mogla funkcionirati i Hrvatska mora učiniti sve da zaštiti svoj narod tamo. Politika integracije Hrvata izvan Hrvatske počinje od toga da se ima adekvatna predstavništva i da ih se uključuje u svaku poru hrvatskog društva i u institucije. Ovo što danas imamo je nakaradan sustav. Nije teško nešto napraviti dobro, moramo se samo ogledati o najbolje, a to su, sigurna sam, po pitanju dijaspore, država Izrael i Savezna Republika Njemačka. Dobro, evo, kandidatkinja ste ovdje na listi u 9. izbornoj jedinici, vjerojatno ste i razgovarali sa potencijalnim biračima. Što ste čuli od njih? Ja opet ću se vratiti na mlade. Mi smo svoju sada kampanju koncipirali tako da se najviše družimo s njima. U Paljevu ćemo imati idući susret. Doći će većinom mladi iz susjednih mjesta oko Zadra i uglavnom su opet to mladi generacije, one kada sam, što sam rekla, kad sam došla u Hrvatsku, znači negdje oko 20-21 godinu. Sve se svodi na to da je najvažnije zapošljenje. Znači, ako nema posla, ako ste vi prisiljeni otići iz Hrvatske, šta nam vrijedi bilo koja politika. S druge strane, ono što me jako razočaralo, ja često u svojim intervjuima ističem kako jedan od razloga ulaska moga u politiku ta nenormalna količina nepravde koja se događa u Hrvatskoj. Hrvatska je gotovo postala sinonim nepravde. Mladi ljudi s kojima ja razgovaram ovih dana na terenu su uglavnom djeca branitelja, dragovoljaca Domovinskog rata i umjesto da uživaju u blagodatima države ravnopravno sa svim ostalim državljanima Hrvatske, oni doživljavaju da su građani podređenog nekakvog drugog reda, da ih se zaobilazi, da nemaju jednake šanse, dok neki lokalni moćnici koji su toliko drski, toliko se protive zakonu ili je nacionalna razina takva da je skrojila zakone da bi se najveće pljačke mogle događati na zakonit način, njihova djeca prosperiraju, to ne smije biti. Ne može biti, sad ću se ružno izraziti, nekakav balavac, predsjednik nadzornog odbora, dok netko njegovih godina koji je visoko obrazovan, možda već i završio specijalizaciju, mora ići kao gotov formiran čovjek, ne znam, u Irsku, u Australiju. Pa to je za Bogu plakati. Mi moramo stati tome na kraj. Dakle, govorimo o krucijalnim problemima Hrvatske. Apsolutno. Ali kako komentirate, recimo, da umjesto da se raspravlja o tim krucijalnim problemima bitnim za život svakog građanina, da se često nameću teme koje uopće nisu od vitalnog interesa? Ma, odgovoran je toliko jednostavan. Mi nismo proveli lustraciju. Svaka normalna država koja je izašla iz nekakvog totalitarnog sustava, pogotovo postkomunističke zemlje, sve su odradile lustraciju, jedino Hrvatska nije i Slovenija. I pazite, u državama gdje nije provedena lustracija, gdje ljudi iz bivšeg sustava upražnjavaju upravo ta mjesta politike, gospodarstva, javnog sektora, znači novinarstvo, prosvjeta, sveučilište, pa kako ćete se vi odmaknuti od tih tema kada oni, upravo ti koji nisu lustrirani, čine sve da Hrvatska ne bi napredovala, jer u bilo kojem slučaju normalnog demokratskog sustava oni gube svoj sjaj. Njih jedino je isključivo drži ta njihova mreža koju su isprepleli. Ukratko, polako nam ističe vrijeme, poruka biračima vaša. Pa prvenstvena moja poruka biračima da mi, ljudi koji živimo od svog rada, ja se uglavnom obraćam čestitim ljudima koji žive od svog posla, da se odvaže uzeti stvari u svoje ruke, da zaborave mantru da trebaju sve učiniti kako bi našoj djeci bilo dobro. Ako mi ne napravimo sve da nama bude dobro, neće ni našoj djeci. Prvi korak je uvijek taj na biralištima. Izađite na birališta i birajte onog zastupnika kojeg vi želite vidjeti u Saboru i koji će najbolje artikulirati vaše želje, ideje i ono za što se vi borite.
Evo, gospođo Karolina Vidović Krišto, hvala vam na gostovanju u studiju Dijadora televizije. Puno uspjeha. Bogu hvala i hvala vam na tim lijepim željama. Hvala još jednom. Poštovani gledatelji, naša gošća u studiju Dijadora televizije bila je kandidatkinja na trećem mjestu Domovinskog pokreta, na listi Domovinskog pokreta, Karolina Vidović Krišto u 9. izbornoj jedinici. Lijep pozdrav!